Za održavanje i rekonstrukciju autobuskih stajališta nadležan je grad ili onaj ko koristi ove objekte, ističu iz nadležne službe. No zbog teškog ekonomskog stanja i brojnih komunalnih problema, u ovoj godini po tom pitanju ništa konkretno nije učinjeno. Može se konstatovati da služi to pažnje da se izvrši popravka postojećih i da se na nekim stajalištima postave nove nastrešnice kako bi eto bilo to u skladu sa standardima uobičajen za ovu vrstu poslova. Nedostatak nadstrešnica i klupa na autobuskim stajalištima nerijetko je razlog žalbi brojnih građana. Budući da mnogi od njih koristeći svakodnevno usluge gradskog prevoza na dolazak autobusa čekaju i duže vrijeme, ovakva negodovanja nisu neuobičajena. Bez nadstrešnice, kišne ili snježne padavine dodatno otežavaju stajanje pored ceste. Grad Tuzla je u ranijem periodu izdvajao novčana sredstva za ove namjene, pa su tako mnoga stajališta obnovljena, klupe postavljene, stakla oko stanica zamijenjena. No, nažalost, to nije bilo dugog vijeka, a osnovni razlog je, tvrde nadležni, ljudska nemarnost. Svjedoci smo da naši sugrađani vrlo često to uništavaju, pojedinci naravno, nama to otežava jer moramo trošiti sredstva i za održavanje. Na području Tuzle trenutno ima oko 60 autobuskih stajališta. Mi smo opremili negdje oko 40 i evo treba da dovršimo taj posao kroz uređenje svih autobuskih stajališta, a naravno i da ova koja su oštećena da ih popravimo. Još uvijek je neizvjesno kada će brojna stajališta u Tuzli biti popravljena, te će po svemu sudeći građani još neko vrijeme autobuse čekati na nogama, bez zaštite od padavina ili sunca.